složit ćemo se, nema mogućnosti za bolji početak od ovoga, tako? Vidjeli smo dječji folklorni odjel Hrvatskog kulturnog centra Srijem. Pa, dragi gosti i prijatelji, srdačno vas pozdravljam u ime Hrvatskog kulturnog centra Srijem, Hrvatski dom, organizatora današnje manifestacije. Pozdravljam i uvažene goste iz Veleposlanstva Republike Hrvatske u Beogradu. Dolaze nam gospođa Valentina Šarčević, opunomoćeni ministar, i gospodin Darko Sabljak. Iz Gradske kuće stiže nam i dogradonačelnik, gospodin Srđan Kozlina. Pozdravljam predstavnike biskupije Srijemske i župe Srijemska Mitrovica, monsinjora Edvarda Španović, generalnog vikara i predstavnike Srijemskih hrvatskih udruga, Hrvatsko kulturno-prosvjetno društvo Matija Gubec Ruma, Hrvatsko kulturno-prosvjetno društvo Tomislav Golubinci, Hrvatsko kulturno-prosvjetno društvo Stjepan Radić, Novi Slankamen, Hrvatsko kulturno-prosvjetno društvo Jelačić, Petrovaradin, Društvo Hrvatske mladeži u Zemunu, Zajednica Hrvata Zemuna Ilija Okrugić, Društvo za očuvanje šokačkih Hrvata Gibarac. Svi nam dobro došli. Predstavnike kulturnih društava u Srijemskoj Mitrovici, sa nama je iz Centra za kulturu Sirmium Art gospodin Andrej Španović, direktor centra. I predstavnike mađarskog, nemačkog, ukrajinskog i rusinskog kulturno-umjetničkog društva. Svi nam dobrodošli. Na poseban način pozdravljam i goste iz Hrvatskog kulturno-umjetničkog društva ŠIT, koji će nastupiti u današnjem programu, i Hrvatsko kulturno-prosvjetno društvo Matija Gubec iz Stavankuta, koje je u holu izložilo svoje radove zajedno sa članicama našeg ateljea Sveta Anastazija. Evo, prije nastavimo, pozivam gospođu Valentinu Šarčević, opunomoćenog ministra u Veleposlanstvu Republike Hrvatske, i gospodina Zlatka Načer, potpredsjednika Hrvatskog nacionalnog vijeća danas pozdravljam. Dobar večer svima. Zadovoljstvo i čast je moja što vas mogu u ime veleposlanika gospodina Kuprešaka sve ovdje pozdraviti. Da mi ovo svjetlo ne ide u oči, vjerojatno bi vidjela punu salu i to je ono što ovdje zaista veseli. Čestitam Hrvatskom kulturnom društvu na ovoj i na svim manifestacijama, ne samo zato što je to očuvanje hrvatskog identiteta, nego zato što su djeca koja su, eto, i počela ovu krasnu manifestaciju, garancija da će taj identitet biti još dugo zadržan. Hvala vam lijepo i čestitam i uspjeha vam želim. Dobro večer svima. Sve bih vas pozdravio u ime Hrvatskog nacionalnog vijeća, krovne institucije Hrvatske zajednice u Republici Srbiji. Evo, u proteklih godinu i pol dana, koliko je već proteklo od konstituisanja sadašnjeg saziva Hrvatskog nacionalnog vijeća, moje kolege i ja obišli smo gotovo sva mjesta gdje postoje hrvatske udruge u Republici Srbiji. U većini mjesta naišli smo na situaciju da Hrvatska zajednica nije dovoljno afirmirana, nije dovoljno prepoznata. I to upravo ne iz razloga zato što Hrvatska zajednica nije aktivna, ne radi. To je vrlo kompleksno pitanje i puno je činjenaca koji to utječu na tu situaciju. Svakako, mi se ne možemo boriti protiv onoga što nije u našoj moći, ali svakako trebamo djelovati na ono što je u našoj moći. I stoga date preporuka svim hrvatskim udrugama koje nisu do sada imale manifestacije tipa godišnjeg koncerta da je organizuju, a one koje su imale da te manifestacije predupljede i da učini kvalitetnijim i boljim. Ja sam vrlo sretan što večeras sam na ovoj manifestaciji i zahvaljujem Hrvatskom kulturnom centru Srijem, Hrvatski dom, što je poslušao našu preporuku i što je organizirao ovu manifestaciju, jer svakako ona će doprinijeti očuvanju našeg kulturnog i nacionalnog identiteta, a svakako učinit će značajan čin u afirmaciji Hrvatske zajednice, da pokažemo da znamo dosta da uradimo
i da pokažemo da smo mi stoljećima ovdje prisutni, da smo mi ugradili se u temelje ovog grada i ovoga društva. Svima vam poželio bi ugodan boravak i svako dobro. Hvala. Oj, budi svoj, da stvoren jesi čitav, u grudi nosiš, brate, srce cijelo. Ne kloni dušom i da nijesi mlitav, put vedra neba diži svoje čelo. Pa došli danci nevolje i muke, pa tekoš čela krvav tebi znoj. Ti skupi pamet, upri zdrave ruke i budi svoj. Oj, budi svoj, znaj, tvoja glava mlada, nebolike ti zlatne sanke budi. Ko si visoko uzvini se nada, ali svijet je svijet i ljudi tek su ljudi. Da, zbilja goni suzglada te meka, u sebični te zovuć svijeta boj. Ma što te, brate, u životu čeka, ti budi svoj. Oj, budi svoj, taj svijet ti nije pako, ni raj ti nije. Rodi trnom, cvijetom, ni desno ni lijevo da se nisi mako, već ravno pođi dok te nosi svijetom. Koračaj bez obzira krepko, živo, sudbina dok ne rekne tebi stoj. I pravim drži pravo, krivim krivo i budi svoj. Oj, budi svoj, ali brat si budi braći i radi za svijet, ali ne slušaj pljeska. I ljubi svijet, ali ne nadaj se plaći, jer hvala ljudska, voda je vrh pijeska. U tvojoj svijesti hvala ti je trudu, s poštena lica teče pošten znoj. I nijesi, brate, živio zaludu, kad jesi svoj. Oj, budi svoj i čovek ljudskog zvanja, pa diži čelo kao sunce čisto, jer kukavica tek se rđi klanja. Tvoj jezik, srce, nek su vazda isto. Za sjajnim zlatom, ko za Bogom gledi, tek mučenika podlih ropski roj. Ti gledaj, da li i duša zlata vrijedi, pa budi svoj. Da, budi svoj, pa dođe li poći hora, gdje tisuć zvijezda zlačanik se vija. Kad čovjek račun si završit mora, i ti ga svršuj, nek ti žao nije. Jer tvoje srce šapnut će ti, oj mirno brajne, sad si račun zbroj. Poštenjak, čovjek na zemlji si bio, bio si svoj.
večeri stan. Ej, dok je Save, dok je i Dunava, neće nesta stari gradičana, neće nesta stari gradičana. Ej, što smo znali, to smo pevali, što je ostalo, nebu porastalo, što je ostalo, nebu porastalo. Čuli smo Anu Dujić iz recitalske sekcije Hrvatskog kulturnog centra Srijem i folklorni odjel Hrvatskog kulturnog centra koji nam je po prvi put izveo koreografiju Slavonija pod umjetničkim vođenjem gospodina Bojana Kadar. Kako naziv današnje manifestacije kaže, Kičeni Srijem je divan i želimo danas to pokazati kroz igru, pjesmu, stihove i slike. Prvi put organizujemo ovu manifestaciju za koju želimo da postane tradicija. Da svake godine pokažemo dio kulturne baštine našeg naroda. Dio ove baštine gaji Hrvatsko kulturno društvo Šid. Hrvatsko kulturno društvo Šid je mlado društvo, osnovano je 11.6.2010. godine. Društvo broji oko 110 članova sa područja cijele Šidske opštine. Organizirano je u dvije sekcije, folklornu koju vode gospođa Helena Čanji-Uran i gospođa Dubravka Čikarić, te tamburašku koju vodi gospodin Rastislav Mikuš koji ujedno vodi i orkestar društva. Danas će nam se Hrvatsko kulturno društvo Šid predstaviti kroz koreografiju Oj travice sitnice. Koreograf je Dubravka Čikarić, a tehnički rukovodilac Helena Čanji-Uran. Orkestar vodi dr. Pavel Sklener. Nakon koreografije čućemo i tamburašku sekciju ovog društva.
Hrvatski kulturni centar Srijem, Hrvatski dom, obnovili smo 1997. godine, nakon 1948. kada je službeno uglašen od strane tadašnjih vlasti. Iako su osnovani brojni odjeli, folklorni, tamburaški, književni, likovni, športski, tek ove godine obnovljen je i pjevački odjel. Pjevačko društvo Nada, sa željom i nadom da se kroz njega obnovi rad brojnih pjevačkih društava koja su tada postojala. Poslušajmo Hrvatsko pjevačko društvo Nada sa kompozicijom Milana Asića Blagoslovljena ova zemlja pod ravnanjem gospodina Edija Taj i stihove koje će nam govoriti Sara Žurovski i Marija Krpan iz književnog odjela Hrvatskog kulturnog centra. Elegija. Eto, vjetar s mora vraća nam natrag odbjegle ptice, šumom krila što uče nas prolaznosti. Ali šta marim ja da su noći moje i dani izbrojeni? Neka trava spasi moju nježnost. Pijesak neće me naučiti voljeti. Ne mogu uz zlu živjeti, a za dobrotu i smijati.
Gdje je taj za koga vrijedi kleknuti na cestu i dotaknuti usnama prah s njegove obuće? Taj koji će kao livada svakog proljeća cvjetati u meni. Neka dođe jedno proljeće što će nas naučiti biti radost jedni drugima i ostati lijepi. Jer vječnoj mjeni, usprkos, ja znam da moram naći, prije nego napustim ovu zemlju i ovo nebo, cvijet koji će zadržati bezazlenost i ljubav koja neće prestati. Sa bijelom pijenom na vratu, koja vijori u buri, sličan mladom mraku. Kada se propne, pojure, dolazi iz pučine gordik iz zagla, noseći pozdrav beline za obalu i za žal. Evo ga, tuj, jureći iz daleka, već mu se topac čuje, već ga obala čeka. I kako ponosno stigne do cilja koja mu krene, prezrši napor i strah, još jedan se propne, digne i razbio stijene u sitni vodeni prah. Na kraju današnjeg programa folklorni odjel Hrvatskog kulturnog centra pod umjetničkim vojstvom gospodina Bojana Kadar izveće nam poznatu koreografiju Banatsko nadigravanje i Hrvatsko pjevačko društvo još jedanput sa Mitrovčanima dobro poznatom pjesmom Oj ti bilo, bilo Velebita.
našeg roda Dinko, živila, premila, živila, premila, živila, oj premila, ti bila svih Hrvata. Živila, oj premila, ti bila svih Hrvata. Bila mi to stjenje, ja ljubim tvoje svinje, ljubim tvoga u Gorici Vuka, ličnoga Hajduka, ti bila Velebita, ti našeg roda Dinko, živila, premila, živila, premila, živila, oj premila, ti bila svih Hrvata. Živila, oj premila, ti bila svih Hrvata. Pljesak govori sve koliko smo uživali u ovome. Zahvaljujemo se svim izvođačima i Mitrovčanima i Šiđanima, zahvaljujemo se svima na dolasku. Nadam se da ste uživali u večerašnjem programu i da ćete lijepe dojmove prenijeti svojima kod kuće. Na izlasku još jednom u holu pogledajmo radove ateljeja Sveta Anastazija Hrvatskog kulturnog centra Srijem i naših gostiju Matije Guca i Stavan Kuta. Sve vas srdačno pozdravljam i do iduće godine. Živjeli! Sastavljaš?